Na danas održanoj sjednici Gradskog vijeća Livna donesena je odluka o mjerama za ublažavanje negativnih posljedica na gospodarstvo Livna. Spomenući znači da smo donijeli odluku da se oslobađaju plaćanja zakupnine za one poslovne prostore koje su u vlasništvu grada. Također smo donijeli odluku da se oslobađaju komunalne naknade. Također smo donijeli odluku da se obveze koje imaju prema općini mogu plaćati obročno, da se ukidaju svi ovršni postupci dok traje stanje ove nesreće. Također smo donijeli odluku da se i oslobodi 50% plaćanja zakupnine za terase i 30% za kioske. Donijeli smo i odluku kojom ćemo osloboditi tvrtke plaćanja poreza na reklamu i na tvrtku. I ono što je ključno, da smo donijeli odluku da sa 300 konvertibilnih maraka pomognemo za svakog djelatnika za ovaj period kao pomoć za neto plaću za ovaj period koliko traje stanje nesreće. Idućih dana ćemo raspisati javni poziv da se naši gospodarstvenici mogu javiti na taj poziv, a paralelno s tim služba za financije već radi rebalans proračuna i očekujem vrlo brzo da ćemo imati sjednicu ponovno Gradskog vijeća gdje ćemo usvojiti rebalansom proračuna i predvidjeti ova sredstva za realizaciju ove odluke. Grad Livno je inače i do ove odluke aktivno sudjelovao u ublažavanju posljedica izazvanih COVID-19 u skladu sa svojim oblastima, konkretnom pomoći Domu zdravlja Livno, a podijeljen je i sadni materijal svim zainteresiranim poljoprivrednim proizvođačima. Pri strukturama grada Livna djeluje i gospodarsko vijeće koje je zadovoljno do sada donesenim mjerama. Ona je na tragu onoga što je već traženo od grada Livna prije nekih više od mjesec dana kada je održana sjednica gospodarskog vijeća grada Livna. I svakako je za pohvaliti jer je konačno nešto konkretno donešeno. Nešto konkretno očekujemo naravno i od viših instanca vlasti da isto to napravi. Poput onog korona zakona koji, hvala Bogu, takav je kakav je, ali evo, to su mogućnosti o trenutnoj federaciji. Korona kriza je potaknula livanjske gospodarstvenike da se organiziraju u udrugu kako bi što lakše došli do pomoći u ovim gospodarski teškim vremenima. Mi smo već prije mjesec dana izišli sa prvim dopisima kako prema lokalnoj samoupravi, tako i prema županijskoj vladi. Imali smo sastanak sa lokalnom samoupravom gdje se izišlo i ide se u tom smjeru, evo što u konačnici Gradsko vijeće danas i potvrđuje sa odlukama o pomoći gospodarstvu. Što se tiče županijske razine, ne možemo se pohvaliti ničim, imali smo bezbroj sastanaka i ostane samo na sastancima i po meni jednom gubljenju vremena do sada. Mi smo jutros imali sastanak sa njima gdje vlada nije bila u punom sastavu. Zbog čega, to je samo njima jasno, nama više gospodarstvenicima i običnim građanima cijele ove županije, ove političke igrice koje se vode nisu jasne i sutra imamo zakazan novi sastanak u podne, nakon čega smo i namjeravamo sazvati konferenciju za novinare sa detaljnim informacijama. Također na današnjoj sjednici Gradskog vijeća Livna usvojen je nacrt odluke o radnom vremenu pravnih i fizičkih osoba iz oblasti trgovine, kojom bi se na području grada Livna uvela trajna zabrana rada nedjeljom trgovačkim djelatnostima. Kroz ovaj period gdje smo imali korona krizu, znamo da smo imali većinu tih objekata odlukom županijskog stožera civilne zaštite, bilo je zabranjeno da rade nedjeljom i da je se zapravo pokazalo da to može dosta dobro funkcionirati i slijedom toga odlučili smo da donesemo odluku na gradskom vijeću da zabranimo rad nedjeljom i da odluka će na idućoj sjednici ići u prijedlogu. Nadam se da će biti podržana kao što je bila i danas podržana. Vidjeli smo da su gotovo svi vijećnici pozdravili tu odluku i da ćemo nakon toga imati neradnu nedjelju kad su u pitanju trgovačke djelatnosti na području grada Livna. Inače, danas su počeli s radom ugostiteljski objekti na području Herceg-Bosanske županije. Za razliku od ostatka federacije gdje je rad dozvoljen objektima sa terasom, u ovoj županiji kava se može popiti i unutar ugostiteljskog objekta.